Dobra vijest stiže iz Pule. Pulska gladijatorska škola pobjedila je na europskom natjecanju gladijatora u Tivoliju pokraj Rima. Osvojili su trofej Viktor i time se vinuli u sam vrh europskog modernog gladijatorstva. Ne umiru za imperatora, ali se bespoštedno bore u svojoj najdražoj disciplini, što ih je dovelo na sam europski vrh. Vode dvostruki život, osim dnevnih poslova imaju i ovaj noćni. Gladijator Barbarius je, recimo, računalni programer. Jedan iz skupine koja je u Tivoliju premoćno pobjedila sve talijanske ekipe. Ta manifestacija je u biti kulturnog tipa, znači ocjenjuje se povijesna autentičnost, tehnička izvedba, reakcija publike, tako da samo natjecanje nije među gladijatorskim školama da se borimo direktno sa njima, nego znači stručni žiri sastavljen od doktora znanosti, arheologa, povjesničara odlučuje na osnovu samog cijelog kompletnog eventa, kompletnog šova koji gladijatorska škola priredi. Znači to, skok, bam i odmah nazad. No, oni nisu samo manekeni u antičkoj odjeći. Njihove su borbe itekako stvarne i ozljede nisu rijetke, a trenira ih bivši reprezentativac i trener karatea, koji je sada i sam gladijator. Mogu li se gladijatorske borilačke vještine primijeniti recimo za samoobranu? Jesu one praktične i u nekoj stvarnoj situaciji? Ovo što mi radimo ovdje je čisti karate. Karate je sličan kao boks, kao recimo full contact, kao bilo koji borilački sport, znači uskretanje sve. Ovdje samo umjesto te dvije rukavice ili ruke ili šta god koristimo štit i mač. I prilagođujemo borbu, znači svoj zaštitne opreme, kacigi i zavisno koji tip borca ima šta. I to je u biti sve ista logika borbe. Njihov uspjeh nije došao preko noći. 25 gladijatora trenira već 4 godine. U jesen, zimu i proljeće po 3 puta tjedno, a cijelog ljeta održavaju se borbe koje godišnje posjeti oko 20.000 gledatelja. Htjeli smo autentičnost, a ne karneval, kaže ravnatelj Arheološkog muzeja Istre. Mi u stvari jedini imamo baš naše ljude koji se obučavaju, imaju 12-13 nastupa u areni i to i je jedan od ključeva uspjeha, jer druge škole nemaju svoju arenu. One rade na otvorenima, rade prezentacije na gradskim trgovima, u parkovima i tako dalje. Uvjeti gladijatorskog rada promijenili su se od rimskih vremena. Danas su osigurani i za svoje nastupe primaju honorar. Nisu bačeni u arenu da prežive, već da ožive drevna vremena. Uspjeh košarkaške